Alma je rođena 1982. godine, živi i radi u Zagrebu i u stvari od svog ranog djetinjstva je razvila nekakvu želju i ljubav za slikanjem, za podlogom, za papirom i za raznim bojama. Ima želju za kreativnim radom sa djecom, sa mladima i u stvari u kombinaciji tog kreativnog rada sa djecom i mladima i u suradnji sa mnogim pedagozima, znanstvenicima i ostalim stručnjacima Alma dijeli i prima nova znanja i sve to pretače na papir. Autorica je ručno nacrtala, zatim je grafički obradila svaku sliku, ispisana je na mediju Capafixa, dok su motivi izvedeni u zasebnoj veličini i ručno su izvedeni tehnikom kolaža i kaširanja na kartonu. I ovo je druga po redu takva izložba u Zagrebu i imamo veliki uvijek u našoj goštičkoj zajednici. Koliko pješe, ni sam ne znam ja, ni sam ne znam. I evo, svi smo podržali Almin prijedlog da se ovakva jedna izložba i moguće i kontinuirani program dionica za naše najmlađe ovdje održi. Djeca imaju baštu, imaju kreativnost koju ni roditelji, ni njihove dede, nane, bake, majke nisu možda toliko svjesne i ovo je prilika da to dođe sve do izražaja u jednom, mislim, zgodnom ambijentu, u društvu svoje generacije i tako dalje. I mislim da će biti ona u svakom slučaju uspješna i da ćemo opet ovisno epidemiološkim prilikama imati mogućnosti da ovaj program nastavi. Malo je zato jako raspoložena. Koristi su više struke, djeca će se družiti, međusobno će se upoznavati, sklapat će se prijateljstva, razvijat će se svi oblici suradnje u tom kreativnom radu i mislim da ćemo imati priliku da ovaj prostor ispunimo i sa veselim dječjim glasovima. Evo, ne je toliko, hvala lijepa i hvala vam što me zamolim da nam se ne. Na tle riječi skoči sultan ko razjare. Nisam neka od javnog govora, nisam barem bila do sad, međutim radim na tome da se riješim treme.
Neću vas zadržavati više sa svojom pričom. Zahvalit ću vam se svima u moje osobno ime, u ime svojih suradnika, u ime svojih roditelja, svojih djedova, baki, nana, djeda, profesora, učitelja kojima smo poslali pozivnice, no nažalost obzirom na ovu COVID situaciju nismo mogli svi doći. Doći će, nadam se, naknadno. Svi su veoma dobro pozdravili ovaj projekt koji smo dobili zahvaljujući natječaju za nacionalne manjine koje smo predali gradu Zagrebu. U moje osobno ime još jednom i u ime BNZ-a zahvaljujem se gradu Zagrebu, zahvaljujem se osobama koje su